ga helikopter. Znači cijelo jutro vidjeli smo, petak je, sad je negdje oko 14 sati. Vidite da nosi stablo. Uglavnom čupaju stabla ili režu stabla, pilaju gore na vrhu planine. A onda smo vidjeli kako su stavljali čak i žicu okolo. Crveni helikopter, ili ga vidite, malo sam zoomirala. Samo to nosi tamo put planova i odlaže tamo na ono veliko igralište. Da vidimo s ove strane gdje su ljudi. Koje igralište? Nije ono tenisko igralište prema Radmanu i Mlinicama. Samo malo, jer ja sam cijelo vrijeme s plaže ovo gledala od 10,5 sati do sada. Eno, onda negdje su postavljali one stupove. Ne znam ako ih vidite iza ovog odašiljača od naše pošte. Tu su spuštali stupove. I tu je bilo 5 ljudi. Cijelo jutro je tu bilo 5 ljudi. A helikopter je to dodavao. Spuštao. Samo malo. Vozi seku! Eno, novi klinovi. Evo, imate čast da vidite nove klinove. Znači, tu će ići nova žica. Da vidimo jesu li stavili. Ne, samo su klinove stavili. Vozi seku dalje, vozi! U hlad, s one tamo strane. Eto ga. Pa ću se opet javiti. Tako vam to danas izgleda u Omišu, a ja sam sve to gledala i mi sa plaže.